i oko stranih radnika i radnica koji su s nama ovdje, ali i po Europskoj uniji, bez kojih izgleda ekonomija ne bi mogla biti ovakva kakva je danas. Znači, realnost koja je pred nama, da će Republika Hrvatska i ove godine, ali i idućih godina, biti u velikoj potrebi za stranom radnom snagom. Sve ove priče koje čujemo od nekih političkih aktera kako to treba preko noći zaustaviti su promašene priče jer ne odgovaraju realnosti i u stvari nude lažno obećanje. Kolegica Miloš već spomenula, mi kao dio europskih zelenih ćemo se i na europskim izborima zalagati jako za provedbu tog zelenog i socijalnog plana koji predviđa u stvari otvoriti još dodatnih radnih mjesta u Europskoj uniji nakon 25. 26. godine. Dakle, već sada u Europskoj uniji imamo potrebu za radnom snagom. Ako i kada naša opcija ostvari dobar rezultat na europskoj razini i podigne taj zeleni plan, tu vrstu investicija, otvorit će se dodatna radna mjesta i sigurno će trebati i dalje radne snage. Ono što mi tu hoćemo podsjetiti, sve poslodavce, ali i one ljude koji kreiraju politike, da je naš pristup tome da nismo samo dobili dolaskom radnika, stranih radnika i radnica radnike, nego da su nam došli i ljudi. I to je ta ključno pitanje na koji način će politike Europe, ali naše domaće politike odgovoriti na integraciju. Znate da u gradu Zagrebu smo krenuli raditi na tečaju hrvatskog jezika i isto tako da očekujemo da tu poslodavci zauzmu puno proaktivniju ulogu. Ono zbog čega ćemo se posebno zalagati i što nikako nećemo dopustiti, mislimo da je moguća ta politika, da dolazak stranih radnika ne ruši cijenu rada u Hrvatskoj niti u Europskoj uniji. I nije točna informacija da nužno dolazak stranih radnika utječe na to da se ruši cijena, to može otići u tom smjeru. Nažalost, to smo i vidjeli u nekim sektorima u Hrvatskoj, ali ako se postavi takve barijere i u stvari kreiraju se takve politike koje će zabraniti tu vrstu rušenja cijene rada zbog dolaska stranih radnika, moguće je raditi na dva kolosijeka i imati veliki razvojni zeleni plan i imati adekvatne i pristojne plaće za sve radnike i radnice u Hrvatskoj, ali i u Europskoj uniji. I znači, pred novim EU parlamentom je isto tako tema migracija neće biti završena ovim paktom o migracijama i azilu koji je usvojen. Pretpostavljamo da ćemo se tom temom baviti i dalje. I u stvari mi vidimo kroz ovu nišu stranih radnika i radnica i činjenicom da u cijeloj Europskoj uniji, ne samo u Hrvatskoj, ponavljam, u većini zemalja Europske unije postoji potreba za stranom radnom snagom, da Europska unija napokon ponudi svijetu da postane globalni akter sigurne i legalne ulaske u Europsku uniju. Znači, to je način kako ćemo stati na kraj ilegalnim migracijama. Ne ovim paktovima koji idu u smjer kršenja ljudskih prava, dizanja žica, otežavanja ulazaka, nego način da nekako zadovoljimo potrebu koju imamo za radnom snagom i da ljudima pružimo sigurne i legalne ulaske na teritoriji Europske unije. Kao što sam rekao, to neće ugrožavati domaće poslove. Naše ambicije jesu velike, postoji novac, postoje ideje kako upogoniti zeleni i socijalni plan u Europi koji će otvoriti ta radna mjesta i naprosto postoji dovoljno prostora za sve. I to će biti jedan od naših prijedloga za koji ćemo se sigurno zalagati u Europskom parlamentu, da u stvari kroz radnu snagu napravimo sigurne i legalne ulaske u Europsku uniju. Evo, toliko od mene i za kraj samo evo, da završimo presicu sa stihovima: srce gromko nek nam zbori, da nam živi rad.